U petak na sjednici gradskog vijeća nije bilo DDS-ovih vijećnika. Potaknut time, gradonačelnik i predsjednik Dubrovačkog HDZ-a raskinuo je koaliciju. Jasno je da ja povjerenje DDS-a više ne uživam. Zahvaljujem im na dosadašnjem radu u posljednjih 8 mjeseci i želim im puno sreće iduće 4 godine. No DDS-ovci, odnosno nezavisna lista Pera Vičana, su i 2010. na isti način raskinuli koaliciju, i to s bivšim gradonačelnikom Androm Vlahušićem. Razlog, odluka gradske uprave da od Vičana ne kupi bivšu zgradu općine Šipan za 5 milijuna kuna. Raspadom koalicije HDZ-a i DDS-a ništa se bitno neće promijeniti, siguran je Vlahušić. HDZ ima većinu stabilnu, a druga stvar, promijenio se zakon i gradsko vijeće više ne može smijeniti gradonačelnika, prema tome sada su političke stranke u gradskom vijeću prepuštene vlastitim inicijativama. Pero nije nikada politički mrtvac, dok god je živo on ima utjecaj u županijskoj skupštini, imaće utjecaj u gradu. Osnovni problem Pera Vičana to je što je on primarno orijentiran ka ljudima, a ne ka projektima. No dok je koalicija s Vlahušićem trajala gotovo 2 godine, koalicija DDS-a s Frankovićem potrajala je tek 8 mjeseci. Vičan nije htio komentirati novonastalu situaciju, no jest njegova predstavnica u gradskom vijeću. Evo, ja kao gradska vijećnica koja je bila na listi DDS-a, moj zapravo zadatak ostaje isti, a to je štititi i promicati interese naših građana. Pa bilo to u vlasti, bilo to u oporbi. Bez DDS-ove 3 ruke, Franković u vijeću još uvijek ima većinu koju čini s Dubrovačkom strankom Željka Raguža. Pa nas ne zanimaju nekakve druge stvari. Mi se prvenstveno kao stranka baziramo na razvojne projekte grada Dubrovnika i s nestrpljenjem očekujemo i školu na Montovjernu i vrtić Palitića i Čingriju koju smo stalno govorili tijekom same kampanje. No, dolazi u obzir neki raskid koalicije? Pa kod nas funkcionira sve jako dobro, tako da mi nismo ni na početku pregovarali unutar 5 ili 10 stranaka, pregovarali smo sa glavnim koalicijskim partnerom koji je dobio najveći broj mandata i nas nekakve ostale stvari ne zanimaju. Budući da je Vičan davno zaratio s HNS-om, a ni sa Srđevcima nije blizak suradnik, ostaje pitanje kako će se stvari posložiti u gradskoj vijećnici, te tko će nakon raspada ove koalicije ostati kratkih rukava.